Molto insegnare qui alla Rock Accademia, innanzitutto arrivando al Parco Libignac già si respira un'atmosfera molto molto piacevole nel verde e in mezzo alla natura. E l'atmosfera anche in scuola è davvero bella con i colleghi e tutti gli studenti che hanno veramente voglia di imparare e che amano quindi suonare la musica che preferiscono. Evo, govorimo puno talijanski sad, ali na nastavi obavezno hrvatski. Akademija je u stvari specifična ne samo zbog toga jer se izučava ta moderna glazba, pop, rock, jazz i ti slični stilovi, nego i zato jer je princip učenja takav u stvari da đaci donesu svoju glazbu, u stvari oni vole neke svoje pjesme, onda donesu pa onda mi to navježbamo, dakle probamo nekako to napraviti tako da oni to mogu odsvirati, da je to prvo možda i nije u 100% odsvirano, ali da krenu i da onda se razvijaju kroz tu njihovu glazbu. Znači nije nekakav program strogo zabetoniran, sad vi morate svirati to i to i to je to ili ništa, ne? Bok, ja sam Borna Krpan. U Rock Akademiji sam, ja jako volim bubnjeve i to je to, laku noć. Znači kad učenik ulazi kroz ova vrata, najvažnije je da dođe s voljom, bez ikakve prisile, bez nekakvog straha da nešto neće uspjeti ili hoće, nego jednostavno mora sve biti spontano i s puno veselja. To je stvarno u toj, a glazba je veselje. Ja sam Luka i idem u Rock Akademiju, zato mi se sviđa muzika, volim glazbu, a pogotovo bubnjeve. Ja sam Ariel i ja sam u Rock Akademiji zato što ja jako volim bubnjevi. Ja sam Jozo i idem u Rock Akademiju zato jer volim svirati. Kad sam pokrenuo Rock Akademiju 1992. godine, imao sam na umu svoje obrazovanje u glazbi. Dakle, sve ono što sam i sam prolazio u učenju sviranja, odnosno od glazbene teorije i svega ostaloga. Dosta toga sam proveo u muzičkoj školi. Dakle, učio sam na klasičan način kao stotine pa i tisuće učenika u našoj zemlji. Međutim, ono što mi je bilo vrlo zanimljivo je onaj dio samoučenja, kada sam svirao gitaru skidajući ploče, kada nisam uopće znao note, kada sam pokušavao svirati kao onaj koji je svirao na ploči, dakle neki Clapton ili Hendrix ili netko drugi. I tada sam otkrivao strašno puno i bio sam užasno sretan kad bi nešto ponovio poput izvođača s ploče, a kad su mi pomagali prijatelji pa bi mi pokazali kako to možda još bolje se može svirati, ili bi otišao na neki koncert i gledao tadašnjeg nekog poznatog gitaristi, uživao gledajući njegovu ruku kako on to izvodi. Htio sam da u školi koju ću voditi, koju ću graditi po tim iskustvima, vlada to jedno iskustvo koje je ispunjeno veseljem, radoznalošću, željom za napretkom, promjenama. Naravno i vježbanja će tu biti, ali vježbanje nije problem ako uživate u tome, ako otkrivate nešto, ako otkrivate svoje granice, svoju maštu i sve ono što nas čini glazbenicima ili budućim glazbenicima. Kazalište ko pol sata, suvišnih 30 sekundi.
Ili 15 isto. Na Rock Akademiji volim raditi zato što je u ovoj školi učenik centar našeg svijeta i to je mjesto na kojem osim što učenici uče od profesora i mi profesori učimo od učenika. Osim što radimo po ozbiljnom programu, po uzoru na recimo klasične glazbene škole, na Rock Akademiji imamo ogroman prostor i slobodu za razvoj svojih kreativnih sposobnosti. To je ono što mi se čini najljepše i najprivlačnije. Radim na Rock Akademiji već dugi niz godina i jako sam zadovoljan sa radom i sa učenicima. Jednostavno, ta širina koju pruža ova škola i sa klasičnom i sa jazz i popularnom glazbom daje stvarno jedan veliki, onako, jednu veliku širinu u nastavi i u obrazovanju mladih saksofonista. Naš program gitare i općenito naše ustanove je jedan od najdugovječnijih i prvih na ovim prostorima i usudio bi se reći među najkvalitetnijima. Naš program obuhvaća više stilova, dakle pop, rock, blues, metal, funk, sva glazba koja u sebi sadržava nekakve kvalitetne gitarističke dionice, pa i šire. Naši satovi se sastoje od skidanja pjesama, improvizacije, harmonijske analize i naravno zajedničkog muziciranja i sviranja. Ovom prilikom pozivam sve zainteresirane gitariste i glazbenike da nas dođu posjetiti te da nešto nauče i pritom se dobro zabave. Čast mi je što predajem na školi, jedinoj školi u Hrvatskoj za jazz i popularnu glazbu koja njeguje
improvizaciju i neke stvari kojima u klasičnim običnim školama se ne njeguje i ne podučava. Imamo dosta dobre uspjehe, mnogi naši đaci nastavljaju studije kako ovdje na klasičnim odjelima, a tako bogme i vani, u Gracu, u Klagenfurtu, u Beču, pa čak su neki u Švicarskoj završili i šire u Njemačkoj. I tu sam polaznik drugog razreda srednje škole za jazz glazbu. I obzirom da sam i maturant ove godine i još paralelno idem u zahtjevnu 15. gimnaziju, stvari znaju biti poprilično naporne i užurbane i rijetko kad se nađe sati sna za vježbanje. Međutim, ja ovu školu smatram svojim malim utočištem i odlično je za potaknuti razvoj osobni i pobjeći od halabuke svakodnevnog života. Također, to je jedna od rijetkih stvari koja pomaže da se razvijate kao glazbenik i kao osoba i jednostavno nas ispunjava kao osobu u svakom pogledu. I tako da drugi ljudi koji baš se nisu bavili ovako pretjerano glazbom, ne znaju što propuštaju. Yeah.